S ovim današnjim video želio bih odgovoriti na neke komentare koji su došli zbog mog prethodnog jednog videa gdje sam govorio nešto o takozvanoj planskoj kolonizaciji Istre, gdje je jedan povjesničar rekao da je tu došlo nakon rata do negdje 61. godine 60.000 Srba, što sam rekao da ne odgovara tim činjenicama, jer po popisu stanovništva i po demografu Vladimiru Žerjaviću, koji je to temeljito istraživao, do 61. godine na područje Istre doselilo je oko 8.000 Srba. Dakle, nije ta neka činjenica da su doseljavali samo Srbi, nego su doseljavali i ti drugi narodi s područja bivše Jugoslavije, među njima naravno Hrvati, možda i najviše, onda ljudi iz Bosne, da li muslimani, da li Hrvati, da li Srbi, potom Slovenci i tako dalje. Znamo da je u Labin došlo nešto tih radnika u rudnike, znamo da je došlo tih možda oficira i te službe, pogotovo u Pulu, jer Pula tada bila najveća naša vojna luka, inače je jedna najsjevernija luka na Mediteranu, vrlo jedna strateški važan položaj. Međutim, po demografu Žerjaviću to je došlo dakle oko 8.000 Srba do 61. godine s tim popisom i to je činilo negdje oko 5%. Danas ih je čak znatno manje, neki brojevi kažu oko 3% po zadnjem popisu stanovništva. Međutim, ono što moramo reći to je da Istra zbog tog nekog specifičnog položaja između Balkana, Srednje Europe i Mediterana, kroz stoljeća su tu dakle prolazili različiti narodi, trgovci, osvajači i znamo da je još od antičkih vremena, dakle tu se susreću različiti jezici i kulture. Prije Rimljana tu su živjela različita plemena, dakle Histri, po njima je Istra dobila ime, Japodi, gore na području Učke i dalje, Liburni, dakle Riječki zaljev, Opatijski zaljev, Karni, gore na sjeveru, u Italiji, te Veneti na zapadu od njih. Oni su formirali Veneciju. I nekoliko valova tih seoba naroda u srednjem vijeku je isto bilo i to je sve ostavilo neki duboki trag na Istarskom poluotoku. Dakle, govorimo o Ostrogotima, Bizantu, zatim Langobardi ili Franci i tako dalje. Međutim, ono što je za nas važno, za nas Hrvate, dakle prve provale, prvi dolasci tih Slavena, dakle nas Hrvata i Slovenaca gore na sjeveru, te prve provale su zabilježene oko 600. godine. I kao što sam jednom spomenuo u davnom ovom jednom mom filmu, dakle Hrvati u Istri su najstarija grana tog našeg hrvatskog stabla. Da li se neko s time složio ili ne. Međutim, i u 10. stoljeću granice Hrvatske koje su tada vladali hrvatski kraljevi, hrvatski vladari, te su se granice protezale sve do rijeke Raše u Istri, ali znamo da su u 13. stoljeću da je ojačala Venecija, da je ona zauzela dobar dio Istre. Međutim, valja reći ovo da smo mi Hrvati u središnjoj Istri već imali, dakle, solidno smo već bili organizirali, imali smo kakvu takvu svoju upravu, neke starješine, imali smo svoje pismo, imali smo glagoljske natpise, ali imali smo i, kao što sam već spomenuo u onom mom filmu o istarskom razvodu, imali smo i pravne obvezujuće dokumente pisane na hrvatskom jeziku, dakle pop Mikula Gologorčki iz Gologorice, koji je to napisao na hrvatskom jeziku, iako je uz taj jezik još bilo na latinskom i na njemačkom. Dakle, te neke pravne isprave, govorimo o 13. i 14. stoljeću. Međutim, te neke društvene krize, ratovi, epidemije, kuge i općenito pogoršanje tih nekih zdravstvenih prilika doveli su do drastične depopulacije Istre, to jest do pada stanovnika i ta neka depopulacija je dosegla svoj vrhunac negdje u 16. stoljeću
i vjerojatno je već i tadašnja Venecija imala nekako svoje ministarstvo za demografiju, kao što imamo i mi danas u Hrvatskoj, jer je demografija uvijek temeljni problem svake države, pa je onda usporedo s pražnjenjem teritorija na ta zapuštena zemljišta doseljavano novo stanovništvo, naravno različitog etničkog podrijetla. Tu su se doseljavali ljudi, dakle, iz tih krajeva, iz Italije, dakle, od Karnije i cijelog tog Apeninskog poluotoka, pa sve dolje do Grčke ili do Albanije, koju je tada isto Venecija držala. Ipak najveći dio tog doseljenog stanovništva činili su prebjezi, dakle izbjeglice iz tih hrvatskih krajeva, koji su potpali pod tadašnju tursku, preciznije osmanlijsku vlast. Dakle, govorimo o područjima današnje Bosne, područje Slavonije i tih krajeva. Znamo da je Bosna bila katolička zemlja do dolaska Turaka, poslije se proširio islam, jel tako, i kasnije pravoslavlje, ali najveći dio poluotoka nastanjivali su Hrvati. I to neko autohtono romansko talijansko stanovništvo zadržalo se uglavnom u zapadnom dijelu južne Istre, recimo Pula, Rovinj, Bale, ali i uz obalu, dakle gore sve do Umaga i ti neki drugi gradovi. Ono što znamo je činjenica da je početkom 20. stoljeća da su Hrvati bili najbrojnija skupina stanovništva i prema tom nekom službenom popisu iz 1910. godine činili su oko 48% stanovnika Istre, Talijani oko 37%, dok su ostatak činili Slovenci, Njemci i druge zajednice. A ono što znamo iz povijesti nakon Prvog svjetskog rata, dakle za vrijeme D'Annunzija i tako dalje i tih njegovih marširanja, Istra dolazi pod talijansku vlast. Tu su uslijedili ti neki žestoki politički pritisci, zabrane tih hrvatskih i slovenskih organizacija i škola, prisilna talijanizacija prezimena, a naravno s time u vezi i teška gospodarska kriza. Znate, poslije rata svugdje je bila kriza, još kad vam dođe neki tuđinac, neki osvajač, onda znate kako je stenjao hrvatski narod tada u Istri. I zbog toga se 50-ak tisuća Hrvata iselilo u tadašnju Jugoslaviju, u Hrvatsku, ali i ostale zemlje te bivše Jugoslavije, pa čak i preko oceanske zemlje i druge dijelove svijeta. Dakle, bio je to, ajmo reći, neki prvi veliki egzodus modernog doba i naravno da je otišla najviše ta hrvatska elita, dakle ti narodnjaci koji su bili pogotovo proganjani od fašista. A drugi, kad već govorimo o migracijama, moramo reći da je još drugi veći val možda migracija nastupio nakon Drugog svjetskog rata. Dakle, vidite da su ratovi uvijek početak nekih migracija. Dakle, nakon tog priključenja Istre Hrvatskoj, odnosno u tadašnjoj Jugoslaviji, većina talijanskog stanovništva odlučuje optirati ili biva prisiljena napustiti te svoje domove i tu se naravno te procjene razlikuju. Ali iz hrvatskog dijela Istre iselilo se oko 116.000 Talijana, ali istovremeno i oko 25.000 Hrvata. Kao što sam rekao, tu neki talijanski redentisti ili talijanski povjesničari barataju s nekim drugim brojevima, međutim moramo znati da svi ti ljudi koji su otišli iz Istre, da to nisu bili samo Talijani, da je tu bio veliki broj Hrvata. Ja ću vam reći konkretno iz mog sela gdje sam ja rođen, gotovo da nema ni jedne kuće iz koje netko nije otišao u Trst ili u neke druge zemlje. Naravno, kao izbjeglice njih je tadašnja talijanska vlada tretirala kao Talijane, a u stvari bili su optanti, dakle imali su opciju ili ćete otići ili ćete živjeti u komunizmu i ljudi
željni nekog probitka, mladi ljudi i tako dalje, među ostalima i moja tetka, ali i mnogi drugi, kažem iz mog sela, iz svake kuće je neko tako otišao u Trst, ne samo u Trst, nego bi ih onda talijanska vlada poslala dalje, ili u neke logore ili u neke druge gradove ili bili im dali stanove negdje i tako dalje. Sad, naravno da istodobno u Istru dolaze novi stanovnici iz drugih dijelova Hrvatske, ali i cijele tadašnje Jugoslavije. I oni se naseljavaju naravno u gradovima koji su ostali bez velikog dijela stanovništva. Recimo osobito u Puli, ali i drugim tim nekim obalnim središtima. Zašto u Puli i tim nekim obalnim središtima? Nije to, ljudi moji, bilo zbog nekog turizma ili zbog tih nekih, da su to tada bili neki ovako, ajmo reći, prosperitetni krajevi, nego jednostavno zato što je tamo najviše slobodnih kuća ostalo. Razumijete? Nije tada bilo zarade od turizma ili nisu te kuće vrijedile negdje više nego bilo gdje drugdje u tadašnjoj Jugoslaviji. Jesu sigurno da su vrijedile više nego neka kuća dolje, šta ja znam, na jugu Srbije ili negdje. Međutim, glavni razlog je bio da se tim ljudima koji su, dobar dio njih u ratu, ostali bez krova nad glavom, da se nekako na najlakši način, na najbrži način riješi to njihovo zbrinjavanje. Razumijete, nije tu sad po meni bilo neko planska kolonizacija. Znamo, ako je planska kolonizacija, znamo da su iz Hrvatske, iz Dalmatinske Zagore, jako puno ljudi je otišlo u Slavoniju ili dalje u Vojvodinu, takozvani taj vlak bez voznog reda, jer su u Dalmaciji ili u Dalmatinskoj Zagori ostali bez ičega i jedan način da ih se nekako zbrine je bilo da im se daju kuće onih takozvanih Volksdeutschera, Donau Švabe, koji su živjeli u Vojvodini i u Slavoniji i isto tako su morali napustiti svoja ognjišta. Kao što su Italijani otišli iz Istre, tako su i Volksdeutscheri otišli iz Slavonije i Vojvodine i tu su se naselili ne samo Srbi, nego i Hrvati iz Dalmacije, iz Bosne, iz Hercegovine, iz svih krajeva tadašnje Jugoslavije. Dakle, ako govorimo o nekoj planskoj kolonizaciji Istre od strane Srba, morali bismo govoriti i o planskoj kolonizaciji Hrvata u Vojvodinu i Slavoniju. Međutim, po meni tu nije bilo neke planske kolonizacije, nego su tadašnja komunistička vlast koja je imala te neke goruće probleme, kako riješiti pitanje tih beskućnika i tako dalje. Oni su gledali, aha, u Slavoniji je toliko praznih kuća, u Vojvodini je toliko praznih kuća, u Sloveniji je toliko praznih kuća, u Istri je toliko praznih kuća, u Zagrebu je toliko praznih kuća. Ajmo mi to nekako rasporediti. To je po meni bilo tako. Dakle, nije bio razlog, eto, nekome se sviđalo u Puli more ili u Rovinju. Tad nije bilo ni turizma, niti je to more nešto puno značilo, to je došlo tek 70. godina. Dakle, ovdje govorimo do 60. godina, točnije do popisa 61. godine, gdje Žerjavić lijepo kaže, bilo je 8000 Srba. Naravno, kao što i Žerjavić kaže, do 48. nije bilo niti jednoga. I nisu to, znate, sad bilo, ok, sad ćemo doći 8000 odjednom. No, su ljudi dolazili sukcesivno, neki su dolazili u službu ili kao milicajci, dakle u tadašnju miliciju ili najviše u vojsku ili recimo kao učitelji ili neki drugi službenici. Moja prva učiteljica je bila Srpkinja iz Beograda. Međutim, to ne znači da je bila loša učiteljica. Ja se slažem da tada, recimo, malo ljudi iz Istre bilo učitelji u Srbiji, ali bilo je i takvih. Pričao sam nedavno o gospodinu profesoru Tugomilu Vujčiću, koji je predavao na gimnaziji u Kragujevcu.
Te migracije zapravo nisu prestale ni u novije vrijeme. Dakle, nakon raspada Jugoslavije u Istru dolaze ljudi, znamo isto, iz drugih krajeva Hrvatske ili iz Bosne i Hercegovine, ali pa čak i iz možda neki Srbi iz recimo Zagreba ili iz ratom pogođenih dijelova, ali kao što sam rekao u prošlom videu, sve više dolazi i radnika iz Azije i ostatka svijeta. To vam je dakle jedan normalan prirodni proces i sada možda ti radnici iz Azije predstavljaju daleko veći postotak nego recimo Srbi u Istri. Ako ste pratili taj moj prethodni film, dakle vidjeli ste da sam tamo tim nekim statističkim podacima, popisima stanovništva, ali i konkretnim brojkama demografa tog Vladimira Žerjavića pokušao, samo ja kažem pokušao pobiti tu neku tezu kako je u Istru do 1961. godine mehanički, dakle planski doselilo čak 60.000 ljudi. To ne može biti. Pogledajte taj video ako niste pogledali, pa će vam biti jasnije neke stvari. Nema razloga za neku ksenofobiju. Naime, došlo ih je znatno manje, kao što sam rekao, oko 8.000 i to je tada činilo oko 5% stanovništva. Da skratim, danas udio to iznosi oko 3%. Sve druge te neke detalje objasnio sam tada, ali vidim da neki ljudi to slabo razumiju i neki čak iz neke pakosti ili ne znam čega komentiraju neke gluposti i objavuju neke nesuvisle komentare. Danas ću zato reći isto par kao što sam rekao u uvodu nekih odgovora na te komentare i reću ovo, znate, nije sve u toj nekoj čistoj statistici ili u tim nekim brojkama. Sad ću vam to probati malo ovako ilustrativno opisati da vidite na što mislim. Dakle, uzmimo kao jedan primjer, recimo neka sela na području Bujštine, recimo Gornje, na sjeverozapadu Istre, znamo da je tamo bilo jako puno Talijana. Recimo nakon Drugog svjetskog rata ta su sela ostala poluprazna u mjestima gdje ste nekada imali recimo 500 duša. To vam je sve, ostalo je svega 100-tinjak stanovnika. Naravno, kao što sam rekao, otišli su Italijani, ali otišli su i Hrvati. Naravno da se i kasnije taj broj sukcesivno smanjivao, jer su ljudi otišli trbuhom za kruhom, da li možda u Umag ili Koper, koji je tada bio veliki Arbeitgeber, Luka Kopal, tu se puno ljudi zapošljavalo, čak dalje u Trst. I što se na kraju dogodi, dakle, od tog nekog 500 stanovnika ostava 20-ak staraca. I sad, što je pojavom tog nekog turizma, ili bolje rečeno razvojem turizma, a posebno nakon pada komunizma i recimo tih demokratskih promjena 90. godina, ta napuštena sela i te prazne, neke te starine, te prazne kamene kuće u tom kraju odjednom postaju iznimno atraktivne. I sada, recimo, imamo situaciju da se u to selo koji broji nekih 20-ak staraca, doseli se tu primjerice jedan Srbin, da li iz nekog drugog dijela Hrvatske ili čak negdje iz dijaspore. Znate, ako mu je žena recimo Hrvatica, oni žele se negdje skućiti i onda odaberu Istru. I sad šta, oni kupe jednu polurazrušenu kuću, vjerojatno s čistim kapitalom, a nekad može biti, ako je neko došao iz Srbije, neki tajkun, može biti to i neki sumnjivi kapital, i onda se ta kuća, ako je malo onako ozbiljnija, ljepša kuća, veća bila, onda se ona malo renovira, pretvori se u neki turistički ili ugostiteljski objekt, onda on u tom selu, gledano kroz tu neku suhu statistiku, i dalje čini samo tih 5% stanovništva, ali po toj svojoj stvarnoj, ekonomskoj, poslovnoj ili ako hoćete čak i po nekoj fizičkoj moći, on predstavlja znatno više. I naravno da će onda neki usputni posjetitelj tog mjesta, recimo neko dođe iz Zagreba i on će pitati čija je ta kuća i oni će mu reći čuj, to ti je od nekog srpskog tajkuna ili od nekoga iz Beograda, i onda će on reći odmah u Istri je pola Srba. Dakle, nije pola statistički, ali je
ta pojava neka u tom konkretnom selu najvidljivija, ali čujte, to vam je sve razumljivo, to je čisti zakon prirode. Ljudi idu tamo gdje im je bolje i gdje vide neku šansu, a na koncu možda i gdje im je ljepše. Dakle, istodobno je velik dio tih najvrijednijih nekretnina, recimo od tih nekih pulskih stanova, tih zgrada koje su još za vrijeme Austrije se gradile, dakle to su bili vrlo kvalitetni stanovi, pa sve do tih nekih opatijskih vila ili čak tih brijunskih rezidencija i tako dalje, sve je to prešlo iz privatnog u državno vlasništvo, govorimo poslije rata. I to je postao dio tog sustava kojim su raspolagali naravno država, ali i vojska tada i ta neka politička elita. Recimo, ja se dobro sjećam kad je krajem 80-ih u Mladini, to je bio napredni omladinski list u Sloveniji, to je uređivao ili bio novinar i sadašnji predsjednik Janez Janša, tad je bio izašao članak o vili Mamula u Opatiji, dakle tih godina je tamo živio taj admiral Mamula i ta nekretnina, dakle ta vila u Opatiji, ali i sve druge vile na tom potezu, znate, od Bivija tamo pa do Opatije, koje je koristila tadašnja politička vrhuška ili te neke čak obavještajne službe. Tu obični građani uopće nisu imali pristup. Nemojte me hvatati za riječ, ali ja mislim da je većina tih vila danas u vlasništvu Republike Hrvatske, ali čujte, ni danas u tim vilama ne stanuje neka sirotinja, ali kao što sam prije rekao, sve su vam to neki prirodni procesi i prirodni zakoni. O tim prirodnim zakonima ću reći sad par riječi malo kasnije, sad kad spominjem taj razvoj turizma koji je naglo skočio nakon osamostaljenja Hrvatske. Neki će sad odmah se dignuti na zadnje noge i reći pa čuj, bilo je turizma i prije, bilo je još više turizma, svi smo super živjelo se bolje. Švicarci bi vam na to rekli kvač, dakle glupost. Ja sam bio u to doba u Istri, ja znam kako se živjelo. Živjelo se na obali jedna mala skupina ljudi koja je nešto mogla upravljati. Ja sam se tada isto bavio fotografijom, pomalo je ovako amaterski novinarstvom, ali sam sačuvao velik broj fotografija, znate, a fotografija uvijek može puno toga reći. I danas, kad ovako pretražujem te moje arhive, hvala Bogu, veliki dio toga sam sačuvao i te snimke naravno pružaju jednu nevjerojatnu autentičnu sliku tadašnjeg života. Znate, ja ću vam pokazati nekoliko slika koje ilustriraju ono o čemu sam malo prije govorio, o tom poslijeratnom egzodusu, ali i o napuštanju sela i odlasku u gradove. Kao što sam rekao, te su fotografije nastale 80. godina, ali čak i kasnije, tijekom 90. godina, dakle ne tako davno. I mogu reći da te stare neke nekretnine u unutrašnjosti Istre, one su se počele valorizirati, dakle one su dobile na nekoj vrijednosti tek u zadnjih 20 godina. Tada su se te neke poluporušene kuće, evo recimo kao ove tu, mogle kupiti u bescjenje. Baš kao i prije recimo 10 godina u Slavoniji, kada se tamo dogodio onaj masovni odlazak tih mladih ljudi, mladih obitelji, taj zapravo planirana kolonizacija Njemačke, dakle puno ljudi otišlo u Njemačkoj i vi ste tada mogli kupiti recimo u Slavoniji kućicu, neku solidnu kuću sa malo zemljišta i imanja za 10.000 eura. Dakle, ja ne bih želio da neko pomisli kako ja s lošim namjerama govorim o ovome ili ovim fotografijama ili da želim nekoga obezvrijediti ili nekoga uvrijediti ili minorizirati nečiji rad. Ne. Želja mi je čisto dokumentaristički
pokazati što je bilo. Dakle, Thompson to radi pjesmom, ako ne zna što je bilo, a ja ću pokušati sa slikama. Dakle, točno što je bilo, ne preuveličavati, ali ne i poniziti. Što bi rekao je da moj pokojni susjed, u laženja ne laže slika. Dakle, ako ja lažem, slika ne laže, slika pokazuje jednu autentičnu situaciju. Evo primjerice nekoliko slika koje sam snimio u selu Krbune, to je nekih 5-6 km zračne linije, udaljeno od mog mjesta. Ja namjerno kažem zračne linije, jer mi tada iz Gologorice smo mogli doći u Krbune samo da preletimo nekako ili da hodamo na nekom magarcu, jer tada mi nismo imali ni čestite neke ceste. Selo je tada bilo poluprazno. Hvala Bogu, danas tamo ima nešto poljoprivrede dolje u polju, uz potok, imaju i tog ruralnog turizma i imaju kakvu takvu stvar, imaju normalnu cestu prema Rapcu i Labinu. Svega toga prije nije bilo i zato su to bila poluprazna sela i te kuće nisu vrijedile ništa. Sad će moji Gologrčani reći da, Krbune, ali mi u Gologorici, mi šta? A što smo mi to imali? Ni mi nismo imali ni poštene ceste, sad je nas spasio taj Istarski Y, dakle to je na nekih 3 km od našeg mjesta i sad smo mi povezani odlično sa cijelom Istrom i danas vam Gologorica izgleda kao jedno ljupko mjesto, onako na brežuljku, ali krajem 80-ih, kad se navodno u Jugoslaviji super živjelo, kad je sve bilo super, to je izgledalo sasvim drugačije. Možete recimo pogledati ovu sliku s ove strane tamo od Jakotišća i vidite da kako je to tada izgledalo i sad će neko reći ja s one strane, ali s druge strane je ljepše, ovo ono. Eto, ispričavam se, sad ću pokazati sa druge strane da se vidi sva ta neka raskoš 80. godina. Govorimo negdje o sredini 80. godina. Ipak, kod nas je još bilo i dobro, kako je bilo gore po selima na Čičariji. Ovo su sve fotografije, dakle, s kraja 90. godina. Tad ste vi u Čičariji mogli u bescjenje uzeti neke kuće. Ali tada to nije bilo atraktivno. I ovo mjesto, vidite, koje je danas omiljeno izletište i turističko naselje u sjevernoj Istri, ajmo reći tako, središnja i sjeverna Istra, početkom 2000-ih još izgledalo je ovako zbilja pomalo zapušteno, derutno. A tih 90-ih godina je nastala i ova fotografija u jednom od turistički najrazvijenijih krajeva, dakle u okolici Umaga. U toj kući, u toj zgradi, u tom objektu se danas nalazi jedan od najkvalitetnijih hotela u Istri. Ja sam sredinom 90-ih kupio kuću u okolici Umaga i dobro sam poznavao taj kraj, recimo u starom gradu, dakle u strogom središtu, u strogom centru Umaga, bilo je praznih kuća i u njih su uglavnom naseljavali još prije, recimo dakle poslije rata ovamo, u njih su naseljavali uglavnom sirotinju iz svih dijelova bivše države. A bilo je čak i Roma, dakle govorimo o starom dijelu u grada Umaga, koji je, kao što sam spomenuo, elitna turistička destinacija na sjeverozapadu Istre. Kad već spominjem Rome, nitko u javnosti ne spominje da je tada napredna, antifašistička, moderna, socijalistička, ta neka klika, još krajem 80. godina, dakle preciznije 1987. izvela ono, eto što taj povjesničar naziva planska kolonizacija Istre. Dakle, te se godine održavala univerzijada u Zagrebu, dakle to su te studentske sportske igre. Neki od vas to se dobro sjećaju, neki su čak i volontirali i tadašnja vlast je željela malo ušminkati taj glavni grad za studentske te igre, pa je dobar dio Roma iz zagrebačkih tih prigradskih naselja
tamo gdje je Bandić čistio ulice i snijeg. Dakle, oni su njih prebacili ravno u Vodnjan pokraj Pule, dakle da ne bi bilo toliko Roma u Zagrebu tada. O tome se danas jako malo ili uopće ne govori, ali to vam je tako. I Vodnjan kao jedan taj gradić sa tim većinskim talijanskim življem, on je nakon rata ostao poluprazan, a možda i više nego poluprazan. Inače je on meni poslije Rovinja, osobno je to meni jedan od najljepših gradova u Istri, imam čak i nekoliko akvarela, dakle, što sam slikao jer sam bio, što bi narod rekao, inspiriran ljepotom tog gradića. I tako je dio tih zagrebačkih Roma, ne svi, nego je jedan dio iz tih nekih improviziranih naselja i čerki tamo oko Savice, Žitnjaka, Kozari Bog ili kako se to sve zovu ta naselja. Tijekom tih priprema za univerzijadu oni su završili u Vodnjanu. Mora se priznati ipak da je to u duhu tadašnjeg socijalizma ipak bilo neko svojevrsno humano preseljenje, jer su ti ljudi dobili kakav takav čvrsti krov nad glavom u tim brojnim kućama koje su tada postojale u gradu, dakle bolje čvrsti krov nad glavom nego čerga negdje na nekoj hladnoj livadi, blizu nekog smetišta. I moram reći, ovo postoji taj neka lokalna priča da su zapravo prvi Romi na područje Vodnjanštine stigli zapravo još i ranije, navodno u vrijeme tih velikih međunarodnih skupova na Brijunima. Tada maršalu jednostavno nije odgovaralo da ti ugledni svjetski državnici koji su nekad donosili novce od nafte, znate, te zemlje OPEC-a i tako dalje, ili nesvrstani, dakle, na putu prema njegovim tim rezidencijama, njemu nije bilo u interesu da oni gledaju ta neka siromašne, te neke Rome u okolici Pule, kojih je navodno bilo tamo na prilazu Puli. U svakom slučaju procjenjuje se da je tada u Vodnjan, dakle tada i za vrijeme univerzijade, doseljeno nekoliko stotina Roma. Neko kaže 200, neko 300, neki kaže idu čak do 500 Roma. Danas ih je ondje znatno manje. Otprilike 3/4 ih se odselilo u Njemačku, kad su mogli dobiti papire za Njemačku, a mnogi su tijekom godina naravno deložirani iz tih kuća i negdje drugdje smješteni. A zašto su deložirani? Zato što je u međuvremenu i Vodnjan postao jedna poželjna turistička destinacija. Vodnjan, vi koji znate, on nije izravno na moru, ali je dovoljno blizu da vrijednost nekretnina stalno raste. Ja imam nekoliko fotografija pa ću vam pokazati kako se u svega nekoliko godina potpuno promijenila ta neka fizionomija tog ovog simpatičnog gradića. Zanimljivo je da je upravo u takvoj sredini, dakle, politički najjača stranka, govorimo o Vodnjanu, već desetljećima je tamo IDS, najjača politička stranka, koja svoj taj neki cjelokupni identitet gradi na toj ideji multikulturalnosti, suživota, dvojezičnosti i otvorenosti prema tim različitostima ili manjinama. Međutim, ta njihova multikulturalnost je vrlo ovako rastezljiv pojam. Znate, on rado obuhvaća i cijeli Mediteran, i Italiju, i Austriju, i Njemačku, i čak i bivše države iz te bivše Jugoslavije. Međutim, uvijek nekako redovito zapne taj multikulturalizam na nekih 10-ak metara od neke prve romske obitelji ili čak albanske obitelji i
brate mili, kumpare, ako se deklariraš kao multikulti, onda moraš poštovati jednako sve i sve prihvatati, sve redom, a ne samo neke bogate strance, a neku sirotinju iseljavati iz njihovih kuća da bi to mogao utrapiti nekom bogatom strancu. Ne treba to čak biti ni stranac. Imamo i mi dovoljno lopova u našem narodu, ne samo u Istri, nego takvi rado i dolaze u Istru, to moramo reći kako je. Inače, kad smo već kod vodnjanštine, moramo spomenuti i malo mjesto Peroj. Tamo je, kao što sam već ranije to bio spominjao, Venecija sredinom 17. stoljeća doselila nekoliko obitelji iz Crne Gore, iz okolice Bara, i u mletačkim zapisima precizno stoji da je doseljeno 15 obitelji, od kojih je 5 bilo pravoslavnih. Kasnije je stiglo još nekoliko obitelji, pa ih je ukupno bilo 20-ak. Inače, znate kako to ide. Imate recimo sličan primjer je danas u Švicarskoj, u pojedinim mjestima živi po 50-ak obitelji iz istog sela, recimo iz Hrvatske ili BiH, jedan povuče drugoga, brat povuče brata, bratić rođaka i tako dalje. Recimo ovdje konkretno u Schaffhausenu jako puno obitelji iz Stubičkog kraja, dakle iz Hrvatskog Zagorja. Znam tamo u Balgahu da je jako puno obitelji iz Kotor Varoša, ili recimo u kantonu Valis ima nekoliko tamo iz nekog mjesta Šimići, gore iz BiH. A zašto je Venecija uopće doseljavala te ljude? Pa upravo zbog te spomenute depopulacije, znate, zbog pada stanovništva, masovni pad stanovništva uzrokovan kugom, ratovima i teškom nekom gospodarskom krizom. Bilo je dijelova Istre koji su ostali potpuno opustošeni. Evo recimo uzmite recimo taj gradić Dvigrad nedaleko, on je nedaleko Limskog kanala, on je ostao potpuno sablasno prazan. Dakle, moramo biti svjesni da su Istrom tada redovito harale neke bolesti, glad i neimaština. Danas se mi Istrani na veliko hvalimo nekakvom vrhunskom gastronomijom, izmišljaju se ti neki zvučni nazivi za jela, izvode se neke razne kerefeke, poput, šta ja znam, tjedna tradicionalne istarske kuhinje ili što su jeli naši stari i čas su jeli. To je, uglavnom je bila glad i borba za neko preživljavanje. Ljudi moji, prije 100 ili 200 godina naši su stari ovdje masovno umirali od gladi. Posebno, dakle, ta sjeveroistočna Istra, tamo gdje sam ja rođen, ta takozvana siva Istra. To vam je izuzetno škrta, slaba i neplodna zemlja. Pa zašto smo mi imali ciglano u Cerovlju? Pa zato što je bilo ovdje na pretek te ilovače. Ilovača ili kako smo mi rekli jelovača, dakle jalovača, to je jalova zemlja koja ne daje nikakva ploda i svaka neka malo veća suša, a bile su u povijesti česte te suše i svaka ta suša je rađala tu neku strašnu glad među narodom i u knjigama tih nekih istarskih pisaca, mislim da je Justi Vetac pisao o tome, Vladimir Nazor, pa čak i Tugomir Ujčić to spominje u svom dijelu u Pazinu kad govori, vi ćete pronaći te neke jezive opise o tome kako su ljudi ležali mrtvi uz cestu, dakle pokošeni glađu ili bolestima, koje su te bolesti su naravno dolazile sa glađu. I sad ako uspoređujući te neke podatke, ja sam našao na jedan dijagram baziran na tim našim župnim kronikama, konkretno naše župe u Gologorici, i te recimo neke gladne 1817. godine bilježimo čak 230 umrlih u samo jednoj godini. Pa to je bilo pola sela, znate.
i u nekim uobičajenim godinama prosjek je bio 20 do 30 mrtvih. Ali nije tako bilo samo kod nas, nego i po cijeloj Istri. Možda će sad ovi moji Istrani dobiti dojam da ja nekako govorim ružno protiv Istre, da napadam Istru. Ne, nije mi to na kraju pameti, to je moj kraj. Ali pokušavam reći, pokušavam prikazati neke stvari kakve su bile. No nemojte misliti da je drugdje, dakle u ostalom dijelu Hrvatske ili po drugim krajevima bi bilo nešto bolje. Recimo u Imotskoj krajini, to vam fantastično opisuje Ivan Raos, a sigurno se sjećate i one legendarne serije Prosjaci i sinovi i onih zapisa onog seoskog župnika. Dakle, ljudi su i dolje tada u gladi padali na tlo kao neke prazne vreće, razumijete? Slično opisuje i Mirko Božić tamo za Sinjsku krajinu ili Ivan Aralica za cijelu Zagoru. A na posljedku sjetimo se samo fra Didaka Buntića, dakle jednog fratara dolje iz Hercegovine. On je početkom 20. stoljeća od te neke sigurne smrti spasio oko 17.000 te jadne izgladnjele hercegovačke djece, tako što ih je transportirao u Slavoniju i tamo su se mogli najesti, dobar dio njih je onda tamo ostao i živjeti. I to vam je, dakle, isto bila jedna planska kolonizacija Slavonije. Inače, kad spominjem Slavoniju, nemojte misliti da ni tamo nije bilo glad, iako je to poljoprivredni kraj. A morate znati jednu činjenicu, da smo mi Hrvati u Slavoniji, biti cijela Slavonija, da je u nekoliko navrata mijenjala gotovo cijelo stanovništvo. To je takav kraj, ravničarski kraj, dođe jedan osvajač, potjera sve, zapali sela, ljudi pobjegnu, dođe drugi, stavi svoje neke ljude, dođu opet ratovi, opet se to izmijeni. Imate u Slavoniji Ličana, Hercegovaca, Bosanaca naravno i sad vi. Recimo, rijetko koja obitelj u Slavoniji će moći reći moja 4-5 generacija unazad, ajmo reći, mi smo tu bili 300 godina u Slavoniji. Takvi su rijetki. Uglavnom se radi o doseljenicima. Ja recimo mogu reći u Istri 4-5 generacija unazad 300 godina, mogu reći da su moji preci tu živjeli. To ćete u Slavoniji naći jako rijetko. Ja sam nedavno bio u Širokom Brijegu, tamo sam posjetio sve, malo se raspitivao o tome i inače ima i tamo spomenik o, dakle, fra Didaku Buntiću. Pročitajte malo o tome, nemojte samo pratiti nogometni klub. Široki Brijeg ima i drugih zanimljivih stvari iz povijesti, ne samo o Širokom Brijegu, nego o svim našim hrvatskim krajevima. Ali da ne bih samo kukao o Istri, da spomenem samo da je u to vrijeme, dakle dok je u Hercegovini djelovao fra Didak Buntić, dakle dok on nije pokrenuo neko opismenjavanje i te pučke škole, od 80 do 90% stanovništva je bilo potpuno nepismeno. I ja sam sam nedavno slušao jednog čovjeka iz tog kraja i on malo lamentira o kralju Tomislavu. Jadan čovjek nije puno učio pa ne zna što priča, ali spominje teh 1100 godina to hrvatskog kraljestva i te razne krunidbe i bla bla bla, ali sve je to neutemeljeno. I onda uvijek te neke floskule, kaže, dok su na engleskom dvoru jeli rukama meso, dakle na engleskom dvoru, kaže, u to vrijeme mi smo Hrvati jeli nožem i vilicom. Ma što si jeo, brate mili? Mislim, ljudi pričaju svašta, zato je važno da gledate ovako malo pametne filmove. Jednom sam bio na jednoj književnoj tribini u Cirihu, tamo je tada gostovao pisac, onaj Dževat Kara Hasan, on je kasnije bio i akademik, inače bio izbjeglica, nažalost umro je prije nekoliko godina i on je tamo predstavljao svoj roman, ja mislim se zove Što Pepeo priča. I poslije smo se mi zadržali u nekom svako ugodnom, malo dužem razgovoru dolje u kafiću te dvorane gdje je on držao to predavanje. I on je bio rodom inače, dakle, iz Duvna, iz Tomislavgrada, dakle, islamske vjere.
I on je negdje 10 godina stariji od mene, ne znam sad točno, a mislim da je nekih 10 godina razlike. I on meni kaže doslovno ovako, da bi malo ja sad ilustrirao to stanje kako je tada vladalo. Kaže on, u vrijeme mog odrastanja, dakle to su kraj negdje 50. godina, kaže većina kuća u Duvanjskom kraju bila je pokrivena običnom slamom. I naravno ljudi su živjeli u zajednicama, više obitelji po jednim krovom. Eto, tako je to bilo tamo sve do neke sredine 60. godina, dok nije krenulo malo bolja ta neka prometna povezanost i sa Zagrebom i onaj masovni odlazak naših ljudi, dakle, na rad u Njemačku, i ti gastarbajteri su onda gradili te kuće dole, kao što ostaju ti tragovi, te kuće neke koje sam pokazao prije, koje su bile polurazrušene i u Istri. Doduše moram reći, pismenost u Istri je tada bila daleko veća nego u Hercegovini ili u Italiji. Dakle, Austrija, dok je Istra bila pod Austrijom, u Istri je pismenost bila daleko veća nego u Italiji. To sam govorio u jednom prethodnom filmu i ponavljam, ljudi su se danas najeli kruha. U Istri se nešto zaradilo od turizma, pa sad izmislio svakakve te neke kerefeke, ili što bi rekli dolje na jugu, neke manitoštine. Dakle, ljudi su pomanitali. Meni je smiješno kad se naši ljudi odjenu u te neke improvizirane srednjovjekovne haljine, pa glume neke vitezove, plemkinje, uprizoruju to neke srednjovjekovne neke igre i organiziraju te neke silne sajmove. A u biti van je to, te jadne žene to ujutro čiste, ribaju, usisavaju u te apartmane, jer je muž možda neki građevinski poduzetnik, pa su nazidali toga, a na večer onda ona obuče neke krinoline ili neke te teške haljine, kao da su u najmanju ruku na nekom balu, na Bečkom dvoru, znate. Međutim, nije haljina za svakoga. Normalna haljina svima dobro stoji, ali ako vi obučete neke te raskošne haljine, vi morate imati i držanje i pokrete i sve. Nije to samo tako. Nije ta raskošna balska haljina baš za svakoga. To onda, znate, malo djeluje nezgrapno, svakako. Ali, znate, ovdje u Istri, za svakom kaštelu, svakom gradiću se izmišljaju neke legende, te kako se neka princeza Izolda ili Klotilda ili Esmeralda, uvijek mora biti neko strano ime, ne bi smjelo nikad biti Mara ili Katar, to zvuči za turiste previše nekako obično, znate, tu se izmislio te, kao što sam rekao, te neke kerefeke i te se princeze onda zaljubila u nekog predivnog princa iz Venecije. Ne daj Bože da je princ tamo negdje iz Čabrunići ili iz Karkuža, mora biti dakle iz Venecije, i onda on nije uzvratio tu ljubav i ona je jadna umrla od tuge i onda njen duh lebdi po tom kaštelu, lebdi iznad tog sela i tako, i to je ta neka autentična turistička ponuda našeg mjesta i neke vještice ili šta ja znam, neka tera magika i sve neke gluposti se izmišljaju da bi uzeli koji novac od turizma. Mislim, meni je to razumljivo, ja te ljude razumijem, ali zašto recimo ne obuku neke odrtine, neke dronjke, pa da skaču za ovcama, jer to bi bilo, recimo, to im je radila prababa, i dakle prababa se nije šetala u svili, nego je čuvala ovce, ali naravno to nikome ne odgovara. Uvijek mi želimo prikazati da smo bili nešto više, a u biti da prikažu tu neku sirotinu kako trči za ovcama, to bi bila daleko više autentična slika tog nekog života, ali slično vam je tu i u dijaspori s tim nekim našim iseljeničkim udrugama, posebno tamo u Austriji, kad organiziraju nekakve balove po uzoru na tu bečku gospodu, pa se tamo nacrta i ta naša neka
novo komponirana društvena aristokracija iz Hrvatske, ima ih sad koliko hoćete, to se sve nose leptir, mašne, toalete, doduše prije nisu znali ni kravatu zavezati. Ali čujte, ako ljudi u tome uistinu uživaju, to je sasvim u redu. Ali sa strane gledano ovako to djeluje pomalo karikaturalno. Između ostalog, to jednostavno nije dio našeg izvornog identiteta, ako baš tako hoćete čuti. Dakle, ne možemo se mi prodavati kao nekakvi mletački gastaldi tamo u Motovunu, pa se šeću s nekim perijem, neki frakovi, ovako, onako, kao neki plemići u Beču, kao neki vitezovi dolje na Duvanjskom polju ili kao neki rimski legionari u Areni, u Puli ili čak u toj starogradskoj jezgri u Splitu, u Palači. Jer mi to jednostavno nismo. Znate, to nije autentično. Mi smo Hrvati jedan jednostavan, radišan, normalan narod i zna se vrlo dobro naše mjesto u povijesti. I znaju se neke naše granice, ali se znaju i neka naša postignuća. I toga se trebamo držati. Znate, nismo mi ne spadamo u neke velike europske narode, mi nismo mijenjali tog nekih civilizacija. Ali sigurno nismo mi ni zabaciti. Mi smo izdržali na ovom tom našem području već 1400 godina, na toj nekoj vjetrometiji, šibani stalnim tim ratovima i progonima i svačim. I zato moramo pomagati jedni drugima, prihvatiti jedni druge kao neke svoje, bez obzira na te regionalne razlike. Dakle, znate, nema regionalnih razlika, to mora doći u drugi plan. A prvi plan je da moramo svi biti anständige Kroaten, dakle da moramo biti normalni, pristojni Hrvati, a ne da glumimo na nekim festivalima neke šimije, dakle neke majmune i neke magarce. I kad kažem da smo izdržali tolike godine, moramo se zbilja ozbiljno potruditi da ne nestanemo upravo sada. Dakle, upravo sada kad nam, ajmo tako reći, relativno dobro ide i ekonomski i politički i svakako. Razumijete? Dakle, nitko više nije ni gladan, imamo svoju slobodnu državu, ali se postavlja neko ključno pitanje za koga. Jer ja sam na samom početku ovog videa spomenuo tu neku demografiju i danas su nam te riječi puna usta, svima u hrvatskoj politici, svi nešto pametuju i pišu neke strategije. Međutim, stara poslovica kaže, ajde da ne budem, zbilja ne bih želio biti vulgaran, ali znate, za prirodni prirast nataliteta ne treba čitati knjige ni strategije. Dakle, ovih dana sam malo intenzivno razmišljao o tome. Vjerojatno ću snimiti jedan poseban ovako detaljan film na tu temu, jer sam imao svakakvih nekih ideja i nekih promišljanja na tu temu. Sad ću vam ukratko samo dotaknuti jednu tu crticu. Budući da mi je prije nekoliko godina umrla majka, dakle prekapajući po tim nekim stvarima i malo sam posložio i skenirao te naše stare obiteljske fotografije i našao sam nekoliko predivnih snimaka koje možda najbolje ilustriraju tu temu. Dakle, ja ću ih potražiti na kompjuteru poslije, pa ću ih ubaciti u montaži da ih i vi vidite na ekranu. I samo da vam nekako ilustriram stanje, mi danas, dakle, u mojoj rodnoj Župi, u mom mjestu više uopće nemamo školu. U moje vrijeme bilo nas je 30-ak učenika u selu, dakle u 4 razreda, poslije smo išli u Pazin, a kasnije taj broj stalno opadao,
a danas je zgrada škole u potpuno ruševnom stanju. Ja ću ubaciti jednu fotografiju iz negdje 1930. godine, iz tog vremena najljućeg talijanskog fašizma, dakle kad su moj otac te njegova braća i sestre išli u školu, jer tu on, dakle, vidi se na fotografiji, on tad već išao u školu, je 21. godište, zato kaže da je negdje oko 30. godine je to snimljeno. I tada je u klupama sjedilo oko 80-ak djece. Doduše, moramo tu pribrojiti i te djece iz Golgoričkog dola, kasnije su oni išli tamo u Potpićanu školu, a bilo je i više generacija, naravno, dakle više generacija zajedno u toj školi, a uz nju ću staviti i fotografiju koju sam osobno snimio sredinom 80-ih godina, kad sam išao na vlak, dakle popodnevnu smjenu u školu, ja sam nosio aparat, snimio jednu lijepu fotografiju, jer tada u školi, dakle u Golgorici, ako se ne varam, svega nekih 13 učenika, raspoređenih u 4 razreda, a učitelj je bio Marijan iz Cerovlja, Marijan Udovičić. I dakle, vi jasno vidite taj neki strmoglavi pad broja stanovnika, mada moram priznati da se Golgorica još nekako i drži. U okolnim selima je situacija bila znatno gora. A zašto se Golgorica drži? Zato što je ta generacija moje mame i to, oni su imali puno djece. I po tome Golgorica bila poznata i zato vam ovo spominjem kako biste shvatili da su sve ove te migracije i doseljavanja kroz povijest uvijek bili izravna posljedica te neke pada broja stanovnika i te depopulacije i opadanja broja tog domaćeg stanovništva. Ako nas na tim ognjištima ne bude, dakle nas Hrvata Istrana, logično je da će doći netko drugi. Doći će radnici iz Nepala, doći će iz Filipina, iz bilo kojih iz Afrike, svih dijelova svijeta. To je sasvim razumljivo. To je jedna čista priroda. I znate kako je, ljudi izmišljaju razne zakone. Ljudi su izmislili puno zakona, ali većina ljudskih zakona se može na ovaj ili na onaj način zaobići, ne poštovati ili prekršiti. Međutim, prirodne zakone, dakle zakone čiste prirode, čovjek nikada ne može zaobići. Razumijete? To je jedna bitna razlika. Ako uzmete recimo ovaj papir i vi ga pustite, on će po zakonu gravitacije pasti na stol. Dakle, kao što smo učili u školi, đaci moji, nek vam je na znanje, dakle, sila masi daje ubrzanje. I sad ovi u Saboru ili bilo gdje mogu izglasati bilo kakav zakon da ovaj papir lebdi u zraku, ali on neće lebditi, on će uvijek pasti dolje. Dakle, to je Newtonov zakon, drugi po redu i tu nema odstupanja od prirodnih zakona. I takovan je zakon da gladna usta idu uvijek tamo gdje ima nekak kruha. Ja se uvijek volim malo tako igrati brojevima i statistikom, pa ću vam kasnije pokazati još nekoliko zanimljivih fotografija. Naime, u našoj su se župi u prošlosti održavale takozvane misije, dakle intenzivne duhovne vježbe, višednevne, dakle te pučke misije, i te su duhovne vježbe, dakle danas kažu duhovna obnova ili šta znam kako, dakle posebno organizirane za djevojke, a posebno za mladiće. I znamo da je Pazin u to doba, dakle tada govori negdje sredina 50-ih pa do sredine 60-ih, u Pazinu je uspješno djelovalo ne samo sjemenište, već i jedno vrijeme čak i visoka teološka škola. Dakle, govorim o 50-im godinama, jer je ta teološka škola se formirala kad je u Rijeci zbog tih komunističkih vlasti nasilno zatvorena bogoslovija u Rijeci. Dakle, kad se zatvorila bogoslovija u Rijeci, onda se otvorila visoka bogoslovna škola u Pazinu
I ti vrsni neki duhovnici i profesori, svećenici, dakle oni su dolazili u te naše okolne župe, mi smo 12 km od Pazina, i držali te višednevne duhovne vježbe. I da se vratim na tu neku moju statistiku, čini mi se da mi je pokojna mama to govorila, da je u njenoj generaciji na prvoj svetoj pričesti bilo 35, dakle, curica. I naravno, kasnije su te curice stasale u djevojke, u žene, udale se i ta generacija žena, kao što sam prije rekao, oni se nisu bojali života i mi smo tada u selu zbilja imali jako puno djece, bez ikakve udruge, bez hoda za život, bez poticaja, bez strategija, bez ministarstva za demografiju, bez ičega. Samo zahvaljujući tim nekim duhovnim poticajima i nekoj ispravnoj ljudskoj, dakle, nekom ljudskom načinu života. To je razumljivo. Da ponovim, tada uopće nisu bile rijetke obitelji ni sa 5, 6, 7, 8, pa i 10 djece. Bilo je na drugoj strani župe tamo jedna obitelj sa 13 djece. I ja sam s mojom mamom kratko prije njezine smrti razgovarao o tome i prebrojavali smo svu tu djecu, dakle iz njezine generacije. Ona je i u svojoj 90. godini života imala fantastičnu, dakle jednu britku memoriju, to mogu potvrditi i svi koji su je poznavali, svi naši susjedi, a moram reći, ona je po struci bila školovana, dakle medicinska sestra, primalja, babica, i ona je kod tih svojih kolegica iz te svoje generacije bila na većini tih poroda i zato je naravno zapamtila svu tu djecu i, kao što sam rekao, imala odličnu memoriju. I ja sam te njene izjave i ta neka sjećanja čak i snimio, doduše nažalost samo audio, imam te neke snimke, još u 90. godini, dakle je bila. I ja sam malo te brojke zbrajao, pomalo dodatno istraživao i došao zbilja do nekih fascinantnih podataka da od te generacije, jedine generacije tih žena, danas mi, dakle kad uvrstite tu njihovu djecu, unuke, praunuke i prapraunuke, dakle u tih 4-5 generacija se skupi toliko puno prirasta. I ja sam poznao gotovo sve te žene s tih starih slika, ja ću staviti te slike da svi vidite. To je generacija, dakle, rođena negdje između 28. godine pa do možda 31. 32. Moja mama je bila 31. godište. I sad čisto hipotetski, dakle, sam napravio neki matematički neki izračun i ti su vam rezultati, znate, jako zanimljivi. Recimo, kad bi sva njihova djeca imala toliko djece koliko su imale i one, i kad bi njihova unučad i praunučad, i kad bi, dakle, te sljedeće generacije nastavile tim nizom, mi bismo danas, dakle, došli od brojke, jedne ogromne brojke u tisućama. Znate, neću sad spominjati, bi mi ljudi rekli da sam lud. Kad bi to, ali znate, to nije običan, dakle, to je, dakle, jedan eksponencijalni račun, to ste učili iz matematike, dakle, to nije svaka, nego se svaka sljedeća generacija umnožava za toliki prirast. Dakle, to je sve bez nekih državnih poticaja, bez demografa i bez tih nekih skupih znanstvenih simpozija. Razumijete, samo, tu ću sad stati da ne brbljam previše. Sad će se neko s pravom zapitati, pa dobro Ivane, gdje su danas svi ti silni ljudi o kojima govoriš? Čujte, raspršeni su doslovno po cijeloj kugli zemaljskoj. Danas u unutrašnjosti Istre gotovo da nema ni jedne obitelji koja nema nekoga svog bliskog rođaka u Trstu ili negdje drugdje u Italiji, naravno iz mog sela isto tako.
Dakle, jedan veliki broj tih takozvanih ezula, izbjeglica koje talijanski i redentisti, ali i historičari ubrajaju među svoje, dakle, dobar dio toga su vam Hrvati. Dakle, to je ono o čemu sam pričao već nekoliko puta, koliko je zapravo Hrvata napustilo Istru poslije rata. I dakle, u Italiji se oni danas u službenim tim statistikama vode kao ezuli, čim su pobjegli u Italiju, Italijani kažu, eto, to su naši ako su pobjegli u Italiju. Naravno da ih ima i u Americi, Australiji, pa diljem Evrope, eto, čak i kod nas ovdje, eto, u Švicarskoj imate Istrana. Dakle, mi smo, koliko god su ljudi doseljavali u Istru, toliko smo mi Istrani isto iseljavali. Naravno, iz mog sela, kad spominjem da smo imali uvijek relativno dobar natalitet, dakle dobar prirast, naravno iz mog sela ih je odselilo se diljem cijele Istre. Imate iz mog sela zbilja u svim krajevima Istre, imate ljudi koji vuku porijeklo iz mog sela, iz mog mjesta. Moj brat se uvijek naljuti kad ja kažem selo, kaže da smo grad. Ja sam si napravio neke izračune, znate, ako bi primijenili jednu teoriju da su sve te žene koje su prikazane na slici, koje su imali i više djece, da su u idućim generacijama sve imali strogo po dvoje djece, dakle to bi iznosilo oko, neću reći broj precizan, ali oko 2000 djece. Ali da su imali djece koliko i te žene na fotografijama, a ja znam koliko su te žene imale, jer ih te žene sve poznam i znam njihovu djecu, ta brojka bi iznosila jako puno. Jedan solidan gradić, jedan solidan grad bi se mogao tim brojem popuniti. Dakle, gledano kroz tu neku teoriju, kao što sam rekao, ovo je jedan školski primjer tog eksponencijalnog rasta. Dakle, svaka nova generacija ne dodaje tek taj neki prosti broj ljudi, nego se njome množi kompletna prethodna generacija. Zato, recimo, razlika, to je isto, možete lako izračunati, razlika između dvoje i petero djece, koliko recimo bio prosjek prije, u obitelji, nije tek malo veća, nego kroz 3 ili 4 generacije ta razlika zapravo postaje frapantna, mislim, fantastična kad vidite u nekim izračunama kod prosjeka od 5 djece ili je čak 63 puta veći nego kod prosjeka od 2 djece. Eto, to su vam ti neki proračuni, ali vidimo i sami da, dakle, nas fetivih Istrana, dakle, autentičnih domaćih ljudi iz Istre, možda ima sve manje, ima nas još uvijek, naravno, doseljuju se drugi ljudi, što je, kao što sam rekao, jedan prirodan proces, ali ja vam, eto, iz prve ruke jamčim da će nas biti sve manje, bude li se po tim našim restoranima i agroturizmima nudile te neke kerefeke, dakle, karpačo od boškarina, na posteljici od neke rikule ili s tartufima, na redukciji od terana ili neki deserti panna cotta sa tartufima, sa nekim preljevima, onako i onako. Znate, taj turizam i sve te neke kerefeke, to samo uništava narod po meni. Naravno, ja razumijem ljudi koji od toga žive, njima je to kruh, ali moramo gledati, to ne donosi napredak. Moramo gledati da i druge stvari ne štekaju, da mora biti jedan paralelni razvoj i industrije, i znanosti, i tehnologije. Ne možemo se cijeli narod, cijela regija bazira samo na turizmu. Kad sam kod prehrane, kad spominjete neke prehrane, to ja uvijek pitam dobro, kad će glavno jelo, kad mi nabraju te neke kerefeke. Jer ja znam, ako ti ne staviš dobar lonac maneštre ili jote na stol, da se djeca mogu najesti, baciš unutra malo jedan dobar komadić domaće kobasice i to je to. A sva ta neka novokomponirana priča
i oko brendiranja tog mesa, boškarina. To vam je inače ovako, moram reći, kad sam već tu otvoreno, moram reći, to je ovako jedna podvala i jedna glupost. I to sam jedanput pisao na Facebooku jedan članak o tome, pa je bilo puno negativnih komentara. Ne bih sad objašnjavao o tome. Uglavnom, jednom od mojih prethodnih videa isto sam govorio ili spomenuo kako priroda surovo uzvraća udarac. Recimo, ako vi na zemlji nemate ljudi, nemate stoke, nema ispaše, svega nekoliko godina, dakle, priroda uzima nazad ono što je pripada. Dakle, priroda podivlja. Dakle, livade zarastu u draču ili korov, zemlju ako ne obrađujete tu, zbaci neke mladice i to, mislim, možemo svi nagurati u gradove, ali ako nema ispaše, ako nema krava, ovaca, ta priroda, neka pitoma, lijepa priroda će podivljati. Ja sam tražeći ove stare fotografije po ladicama, naletio sam i na ovu jednu vrlo simpatičnu fotografiju koja prikazuje jednog mog susjeda kako bezbrižno čuva krave, dakle na pašnjaku, na livadi, na koronah, odmah ispod naše kuće. Ja sam to snimio negdje sredinom 80-ih godina, otprilike u isto ovo doba godine, dakle vidi se da je trava sad zrela za košnju i tam je slika strašno zanimljiva zbog nekoliko tih upečatljivih detalja. Vidjet ćete u pozadini na onim tim nekim padinama kako su livade bile uredno pokošene i vidjet ćete tamo čak i 2 vinograda. A radi neke te usporedbe sa današnjim stanjem ja sam napravio jednu montažu od 2 fotografije. Dakle, fotografija tog istog kadra koja je bila snimljena tada i fotografija slični neki kadar koji je danas. I tu se jasno vidi kako je taj dio dobro zarastao, napose gore onaj dio u lijevom gornjem kutu. I to su vam ti, znate, neki neumoljivi prirodni zakoni koje nikada ne možete prevariti niti zaobići. Nakon neke djedovine nestane čovjek iz stoka, dakle ako nestane, i onda priroda to trenutačno i bez neke milosti uzima pod svoje natrag, jer ono što su nekad ljudi krčali i napravili ili vinograde ili paše, ako se to ne održava, to opet onda priroda baci neke svoje mladice, neko korijenje, raste opet šuma i to su ti prirodni znakovi. Ja sad nije to ne da Bože kritika nekoga ili ovo, svako radi ono što mu se isplati. I taj uvoz mesa i hrane i svega toga isto malo tome pogoduje. Dakle, nije greška u malom čovjeku, uvijek je malo, treba gledati dio odgovornost i politike. I kad sam prije govorio o tim nekim prirodnim zakonima, slično bi se mogla napraviti neka analogija i sa zakonom o spojenim posudama. Dakle, znate, imate 2 posude i ako u jednoj nestane voda, ide iz druge. Dakle, stvara se jedna ravnoteža. Ako Istra ostane prazna, doći će ljudi iz drugih krajeva. Dakle, ljudi nisu molekule, ali se često kreću, dakle, prema toj nekoj ravnoteži, dakle, prema područjima sa više prilika i gdje imamo šansu zaraditi neki kruh. Ubi panis ibi patria. I slično kao što voda teče, dakle, prema toj nekoj ravnoteži. Društvo je, dakle, mnogo složenije od tih spojenih posuda i tako dalje, ali čujte, ako nas nekoliko milijuna Hrvata drži cijelu istočnu obalu Jadrana, koja je, znamo, u zadnje vrijeme vrlo poželjna i ne znam koliko ćemo dugo, ako gledamo povijesno, gledamo hipotetski, koliko ćemo mi još moći izdržati ako malo ne poradimo na natalitetu. Dakle, ako nas broj bude padao, naravno da će neki dolaziti drugi. I možete u Saboru izglasati ovakav ili onakav zakon, ali niko ne može zaustaviti gladna usta koja će se pojaviti na nekoj našoj toj granici, jer ako neko dođe iz Afrike i tamo nema što jesti, jer mu je suša ili nešto uništilo cijelu ljetinu, onda naravno da će on doći u Europu i tu potražiti svoj kruh.
Znate, danas je mobilnost ljudi daleko veća, ljudi za čas dođu iz jednog kontinenta na drugi, ljudi su informirani, ljudi znaju da putem interneta i putem svega, dakle, općenito je porasla ta neka edukacija ljudi znaju, ako nema kod nas kruha u Africi, ima ga u Europi, brate mili. I to je pošteno, zašto bi oni patili glad? Pa i cijela Europa je njih iskorištavala dugo godina kroz taj kolonijalizam. Dakle, ako govorimo o nekom planskom kolonijalizmu, onda je on bio zbilja prije 100, 200, 300 godina ili 400 sa adrese Europe prema tim nekim afričkim zemljama. Mi smo njima krali sve živo. I dakle, blagostanje moderne Europe se temelji dobrim dijelom i na tim otimačinama iz tih kontinenta. Dakle, ne samo hrana ili neki nego ako gledate i energija, dakle nafta ili svi ti neke rudače, svi ti neki minerali i tako dalje. Mi tamo sve raskopamo negdje u Africi, uzmemo ono što vrijedi, da li zlato, da li srebro, da li ti neki plemeniti metali ili ti neki minerali koji su nužni za informatičku industriju, mi ostavimo sve raskopano, to je izvor i svakakvih bolesti i tako dalje. A mi ne gledamo, mi se uvijek bunimo ako oni dođu ovamo i traže neki svoj kruh. Eto, to su bila neka moja razmišljanja o toj temi, jer kao što sam spomenuo, tih migracija ima svugdje, one su jedan prirodni zakon, mi ne možemo se začahuriti i reći, a ne, mi Hrvati ćemo biti samo Hrvati, mi smo ovako u našim granicama, nama je dobro, niko ne smije doći kod nas i ovako to ne ide. Mislim, ne ide iz više razloga. Ponavljam, nije sve tako crno, još nas ima, još se ne damo i moramo samo raditi na tome da donekle održimo taj naš broj, da nas ima, da smo svi složni, da pomažemo jedni drugima i kao što sam prije rekao, da ne gledamo te neke sitne regionalne razlike, nego da to vidimo kao neko bogatstvo, znate, da jedan pomaže drugome, jedan može ovo, drugi može ono, uz malo trude i uz malo sloge možemo stvoriti jednu fantastičnu državu koja će biti za primjer svima u Europi. Ponavljam, kroz tih 13-14 stoljeća smo pokazali da smo otporni, da možemo izdurati iako nas udaraju sa svih strana, ali ponavljam, uz malo sloge ili kao što se prije govorilo, seljačka sloga ili hrvatska sloga i vjera u Boga, znate. Zato veseli, zdravi bili i živjeli.